Можем. Nisi baš toliko visok. Nisi baš toliko visok, rekao. Pazi.
Da nije Dominik Pavle. Ali osjetim ga pod prstom, lagano stisnem i osjetim da mi prst vibrira. Thank you.
Ma sumnjam da će nas zajebavati, imamo svjetla i kacigu, nego oni ti znaju tu stajat na ovom potezu, jer je 40 ograničenje. Da, redovito se susretnem s njima, čak na semaforu znamo stat, znaš to. Da, znaju stajat na ugibalu što ovom prija, znaju... Motor došao pored, danas pa kao znaš, tamo gore. Da, da, skužio sam. Ništa, piće ti. X10, čak i s njim nisam bio. Trebalo bi, mislim, nekom krepa jedan kontroler, ili motor samo kao tako. Ili jedan izlaz iz baterije nek vam ne radi. Ili nešto. Da znate, jel se može ili ne može. Dobito na ovom retrovizorčiću malom kojeg ima, koji je odlično smješten zapravo. Samo malo spusti pogled dolje i već vidi sve što se dešava. Provjerava često da vidi jesam li tu.
Bandića i fontana do ovdje 9,6 km. Znači bit će do reko Bliznaca 7. Rekao da demonstriramo silu uzbrdo.
Vratit ćemo na četvorku. Pošto nam petica ne treba. Pustio nas autić, vrlo lijepo od njega. Zamijeniti nogu. Thank you.
vam mogu reći da je lagano freško te zavnike. Ovdje se nisu kakve marke uspred. U kratkim hlačama. Evo, vidio si budućnost! Baterija je već na ispod 10% kad pisnem gas do kraja.
još nešto. Preveć ga tiskam. Thank you.
pasa ubrzavam iz brda. Sa sreća pa već praktički znam uspon i spust na Sljeme i sa Sljemena. Znam što gdje očekivat, koji zavoj, strminu. Jedino promet ne možete očekivati. I životinje naravno. I šoder na cesti. I da. Ne možete puno toga očekivati. Već smo ovdje imaš odra dosta. Žao svima koji niste došli, a mogli ste, pošto je meni žao što nisam bio i jučer kad su bili. Dobro, ovo je i manja baterija dosta. 23,4. Thank you.
ljepi, topovi i zrak, čim smo se spustili.